Glava šesta. Tada reče Salamun: Gospod je rekao da će nastavati u mraku, a ja sazidah dom tebi za stan i mjesto da u njemu nastavaš do vijeka. I okrenuvši se licem svojim, car blagoslovi sav zbor Izraelov, a sav zbor Izraelov stajaše. I reče: Blagosloven da je Gospod Bog Izraelov, koji je govorio svojim ustima Davidu, ocu mojemu, i ispunio rukom svojom govoreći. Od onoga dana, kad izvedoh narod svoj iz zemlje egipatske, ne izabrah grada među svim plemenima Izraelovim da se sazida dom gdje bi bilo ime moje, niti izabrah čovjeka koji bi bio vođ narodu mojemu Izraelu. Nego izabrah Jeruzalem da u njemu bude ime moje i izabrah Davida da bude nad narodom mojim Izraelom. I naumi David, otac moj, da sazida dom imenu Gospoda Boga Izraelova. Ali Gospod reče Davidu, ocu mojemu: Što si naumio sazidati dom imenu mojemu, dobro si učinio što si to naumio. Ali nećeš ti sazidati toga doma, nego sin tvoj, koji će izaći iz bedara tvojih, on će sazidati dom imenu mojemu. I tako ispuni Gospod riječ svoju koju je rekao, jer ustah na mjesto oca svojega Davida i sjedoh na prijesto Izraelov, kao što je rekao Gospod, i sazidah ovaj dom imenu Gospoda Boga Izraelova. I namjestih ovdje kovčeg u kom je zavjet Gospodnji, što je učinio se sinovima Izraelovim. Potom stade Salamun pred oltar Gospodnji, pred svim zborom Izraelovim, i podiže ruke svoje. A bješe načinio Salamun podnožje od mjedi i metnuo ga nasred trijema, pet lakata dugo i pet lakata široko, a tri lakta visoko. Pa stade nanj i kleče na koljena pred svim zborom Izraelovim i podiže ruke svoje k nebu i reče: Gospode Bože Izraelov, nema Boga takoga kakav si ti, ni na nebu, ni na zemlji, koji čuvaš zavjet i milost slugama svojim, koje hode pred tobom svim srcem svojim. Koji si ispunio sluzi svojemu Davidu, ocu mojemu, što si mu rekao. Što si ustima svojim rekao, to si rukom svojom ispunio, kao što se vidi danas. Sada dakle, Gospode Bože Izraelov, drži Davidu, ocu mojemu, što si mu rekao, govoreći: Neće ti nestati čovjeka ispred mene koji bi sjedio na prijestolu Izraelovu, samo ako uščuvaju sinovi tvoji put svoj, hodeći po zakonu mojemu, kao što si ti hodio predamnom. Sada dakle, Gospode Bože Izraelov, neka se potvrdi riječ tvoja koju si rekao sluzi svojemu Davidu. A hoće li doista Bog stanovati s čovjekom na zemlji? Eto, nebo i nebesa nad nebesima ne mogu da te obuhvate, a kamoli ovaj dom što ga sazidah. Ali pogledaj na molitvu sluge svojega i na molbu njegovu, Gospode Bože moj. Čuj viku i molitvu kojom ti se danas moli sluga tvoj. Da budu oči tvoje otvorene nad domom ovim danju i noću, nad ovim mjestom gdje si rekao da ćeš namjestiti ime svoje, da čuješ molitvu kojom će se moliti sluga tvoj na ovom mjestu. Čuj molbe sluge svojega i naroda svojega Izraela, kojima će se moliti na ovom mjestu. Čuj s mjesta gdje stanuješ, s neba čuj i smiluj se. Kad ko zgriješi bližnjemu svojemu, te mu se da zakletva da se zakune i zakletva dođe pred oltar tvoj u ovom domu, ti čuj s neba i učini i sudi slugama svojim plaćajući krivcu i djela njegova obraćajući na njegovu glavu, a pravoga pravdajući i plaćajući mu po pravdi njegovoj. I kad se razbije pred neprijateljem narod tvoj Izrael, zato što ti zgriješe, pa se obrate i dadu slavu imenu tvojemu, i pomole ti se i zamolete u ovom domu, ti čuj s neba i oprosti grijeh narodu svojem Izraelu i dovedi ih opet u zemlju koju si dao njima i ocima njihovim. Kad se zatvori nebo, te ne bude dažda zato što zgriješe tebi, pa ti se zamole na ovom mjestu i dadu slavu imenu tvojemu i od grijeha se svojega obrate, kad ih namučiš, ti čuj s neba i oprosti grijeh slugama svojim i narodu svojemu Izraelu, pokazav im put dobri kojim će hoditi i pusti dašt na zemlju svoju koju si dao narodu svojemu u nasljedstvo. Kad bude glad u zemlji, kad bude pomor, suša ili medljika, skakavci ili gusjenice kad budu,
ili ga stegne neprijatelj njegov u zemlji njegovoj vlastitoj, ili kako god zlo i kaka god bolest, svaku molbu i svaku molitvu koja bude od koga god čovjeka ili od svega naroda tvojega Izraela, ko pozna muku svoju i bol svoj i podigne ruke svoje u ovom domu, ti čuj s neba i stana svojega i oprosti. I podaj svakome po putovima njegovim što znaš u srcu njegovu, jer ti sam znaš srca sinova čovječijih. Da te se boje hodeći putovima tvojim, dokle su god živi na zemlji koju si dao ocima našim. I inostranac koji nije od naroda tvojega Izraela, nego dođe iz daleke zemlje, imena radi tvojega velikoga i ruke tvoje krijepke i mišice tvoje podignute, kad dođe i pomoli se u ovom domu, ti čuj s neba i stana svojega i učini sve zašto poviče k tebi onaj stranac, da bi poznali svi narodi na zemlji ime tvoje i bojali se tebe kao narod tvoj Izrael i da bi znali da je ime tvoje prizvano nad ovaj dom koji sazidah. Kad narod tvoj iziđe na vojsku na neprijatelje svoje putem kojim ga pošlješ i pomole ti se okrenuvši se ka gradu ovome koji si izabrao i ovomu domu, koji sam sazidao imenu tvojemu, čuj s neba molbu njihovu i molitvu njihovu i dobavi im pravicu. Kad ti zgriješe, jer nema čovjeka koji ne griješi, i razgnjevivši se na njih daš ih neprijateljima, te ih zarobe i odvedu u zemlju daljnju ili koja je blizu, ako se dozovu u zemlji u koju budu odvedeni u ropstvo i obrate se i stanu ti se moliti u zemlji ropstva svojega i reku, sagriješi smo i zlo učini smo i skrivi smo, i tako se obrate k tebi svim srcem svojim i svom dušom svojom u zemlji ropstva svojega, u koju budu odvedeni u ropstvo, i pomole ti se okrenuvši se k zemlji svojoj koju si dao ocima njihovim, i ka gradu koji si izabrao, i k domu koji sam sazidao imenu tvojemu, tada čuj s neba i stana tvojega molbu njihovu i molitvu njihovu, i dobavi im pravicu i oprosti narodu svojemu što ti budu zgriješili. Tako, Bože moj, neka budu oči tvoje otvorene i uši tvoje prignute na molbu u ovom mjestu. I tako, stani, Gospode Bože, na počivalištu svojem, ti i kovčeg sile tvoje, svećenici tvoji, Gospode Bože, neka se obuku u spasenje i sveci tvoji neka se raduju dobru. Gospode Bože, nemoj odvratiti lica svojega od pomazanika svojega. Opominji se milosti obećane Davidu, sluzi tvojemu.